se malom Isusu. U čudesnoj noći mjesec i zvijezde slave rastošan pir. S neba silaze anđeli i ljudima navješćuju radost i mir. U brdima kraj vatre pastiri čekaju i šute. U tišini svete noći nebesku milost slute. U istoj ovakvoj noći, prije 2000 ljeta, dok nebom zvijezde su sjale, rodio se spasitelj svijeta. Upravo sam te noći, zajedno sa sestricom svojom, putovao nebeskom modrinjom, sjajući zlatnom bojom. Ljudi su mirno snili, u noći tajne se krile, a mi smo lagano putujući baš iznad Betlehema bile. Braco dragi, te davne noći i ja sam s tobom bila, kad velika se sreća ljudima dogodila. Primijetila sam prva, čudno nešto se zbiva, u šalici izvan grada gdje nitko ne prebiva. Stanite sestrice zvijezde, i ja sam tamo bio, pratio Maju i Josipa dok nebom sam hodio. Dugo si išli Betlehemom, u svaku kuću zašli, ali u gradu pronaćište nisu našli. Upalio sam lampu svoju, da im osvijetim pute, a onda ih uboga štalica pod svoje primila skute. Istoga trena mir u cijelom kraju zavlada, svakoga živoga stvora obuzme velika nada. Moćna i divna svjetlost zasja i sirote šalice. Na hladnoj slamici smije se djetešće sretnoj majčici. Zbor anđela s neba gotovo u isti čas zapjeva svećanu pjesmu rođenom Isusu čas. Dok se beskrajnim ženio, zbor nebeski orio, ja sam kao nikad otad usjećen i sretan bio. Zemljom je vladao spokoj, i štalice svjetlo se sjala, a pored malih jaslica sveta tri kralja su stala. I kao da je palača najljepša na svijetu, u štalici se klanjaše tek rođenom djetetu. Darivali su to malo djetešce milo, što je rođenjem svojim mir svijetu podarilo. U tom svečanom trenu nebom se prolomilo, Bože dijete se rodilo, malo dijete se rodilo, da svijetu donese, da svijetu donese mir. Pružite svakome ruku, nek presene mržnje i rata, nek svijetom zavlada sreća, radost i mir. U istoj ovakvoj noći, prije 2000 ljeta, dok zvijezde nebo su blistale, rodio se spasitelj svijeta. Taj događaj bioše davno, ali rođenje Isusovo slave i sa širom svijeta. Kako se to zbilo, sada znate i vi, poput anđela s neba, zapjevajmo Božiću svi.